A možete li vam se predstaviti? Moje ime je Sandić Merima. A ja sam Aida Vručak. Kakvi su danas utisci vaši? Pa osjećam se predivno, ovo je već drugi put obilježavam ovaj dolazak na Bobovac, nećemo odustati od posjećivanja naših srednjovjekovnih Bobovca iz naših srednjovjekovnih tekovina. Također došli smo s Ljiljanima jer je Ljiljan znak srednjovjekovne Bosne, tako. Pa ja sam prošle godine nisam mogla i bilo mi je jako žao, zato sam došla ove godine i jako mi je drago što sam tu i mi ćemo se nastaviti, ako Bog da, svake godine skupljati ovdje i obilježavati godišnjicu smrti kraljice Katarine, godišnjicu krunisanja, odnosno kad je Bosna postala kraljevina 1377. I nadamo se da će nam sljedeće godine biti još u većem broju i da će ovo biti masovnije sve. Danas ovdje sa nama učesnici pohoda na Bobovac. Možete li nam se predstaviti? Ja sam Emina Jusić i dolazim iz Visokog. Ja sam Rijad Begović, dolazim iz Sarajeva. Možete li nam reći utiske danas sa ovoga druženja? Meni je čast i zadovoljstvo što sam dio danas ovog marša na Bobovcu. Drago mi je da se ovdje družim s velikim brojem mladih ljudi koji dolaze ali sa područja cijele Bosne i Hercegovine. Možete li nam vi također reći? Također ja sam ovdje presretan kada dođem na ovo mjesto. Dolazim svake godine ovdje, osjećaj je fenomenalan. Osjeti se taj duh srednjovjekovne Bosne, srednjovjekovni bosanskih kraljeva. Osjeti se ta neka snaga koju ovdje zaista srcem je ispunjen što sam među svojima, među svojim narodom, među svojim istomišljenicima. Danas je veći broj ljudi na ovom, znači, okupljanju. Je li vas to iznenadilo ili već? Pa nije me iznenadilo. Očigledno ljudi polako se vraćaju tim izvornim tradicijama i korijenima bošnjačkog naroda. Meni bi bila izuzetno veća čast kad bi bilo još više ljudi, jer sigurno da naša država srednjovjekovna je jako značajna bila i u Evropi, ne samo za Balkan, tako da je zaslužuje mnogo veći broj ljudi, ali drago mi je što napredujemo iz godine u godinu što se tiče toga, što se tiče brojnosti. Ako Bog da, bit će još više sljedeće godine. Da li u budućnosti mislite također isto posjećivati ovo mjesto? Naravno, naravno. Preporučujem svim Bošnjacima kojim se tako osjećaju, nebitno koja je vjera, nebitno koja je nacija, da dođu ovdje da posjeti. Ovo je osjećaj fenomenalan, panorama prelijepa na našu divnu Bosnu. Vidi se bukvalno cijela ta prvobitna Bosna koja se spominje u tim izvorima starim još od 10. stoljeća. Zaista osjećaj fenomenalan, preporučujem svima. Pogotovo mladima da dođu, da vide šta je naša država i šta je prava ljepota Bosne. A vi? Pa ja imam jednu poruku, da mi nećemo nikad odustati od srednjovjekovne Bosne, od ovog grba koji vidimo ovdje. To je jedini grb koji zaslužuje i koji ima prave historijske temelje, koji je vrednovan i koji je priznat. Tako da evo, nećemo odustati ni od ovog mjesta, ni od ostalih mjesta na nivou naše države. Čuvat ćemo ih i evo, ako Bog da, ja ću iskoristiti svaku priliku da podržimo ovakve projekte. Hvala vam puno. Možeš li nam reći čiju zastavu nosiš i na čiju zemlji se nalaziš? Zastavu nosim Bosne i Hercegovine s Ljiljanima, a nalazim se u Bosni i Hercegovini. Ja se zovem Adna Kadrić. Koliko godina imaš? Imam 7,5 godina. Kako ti je danas ovdje? Pa lijepo je, ima puno drveća, priroda je fino, super. Imaš društvo? Imam svoju porodicu. Lijepo mi je. Hvala ti puno.